76. obljetnica mučeništva blaženog Miroslava Bulešića na uočnicu mučeničke smrti održat će se u Lanišću u srijedu 23. kolovoza. Svečano misno slavlje predvodit će porečko-pulski biskup monsignor Ivan Štironja. U četvrtak 24. kolovoza održat će se središnje misno slavlje u Savičenti. Misno slavlje predvodit će porečko-pulski biskup monsignor Ivan Štironja u zajedništvu sa biskupima Riječke metropolije i svećenicima. Na programu TV Nove pogledajte prijenos obiju svečanih misa. Thank you.
mučeničke smrti. Dobrodošli domaći, dobrodošli dragi hodočasnici, dobrodošli svi zajedno. Od srca vas sve pozdravljam, kako god da ste do ovdje stigli. S istoka, zapada, sjevera i juga, pješačeći, hodočasteći na poseban način, sve vas, dragi, doslovni, istinski hodočasnici, pozdravljam, ali s ništa manje duhovnih blagodati vjerujem i svi vi koji ste na druge i drugačije načine doputovali. Pozdravljam svu subraću svećenike, pozdravljam oce biskupe, pozdravljam sve vas zajedno u želji, nadi i radosti da se blažen Miroslav Bog preko njega i u njegovom životu i u milostima koje će nam i danas darovati proslavi. Iznad svega pozdravljam našeg domaćeg oca biskupa, monsignora Ivana. Dragi oče biskupe, neka blaženi Miroslav ne samo danas, nego trajno vas i zagovara i nadahnjuje i prati. I iznimna nam je radost što ćete danas predvoditi s nama i među nama ovo slavlje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. I s Duhom Tvojim. Mir vama, mir u srcima vašim, mir u našim obiteljima, u svijetu u kojemu živimo, u našoj crkvi i domovini neka istinski vlada mir, onaj mir koji je na poseban način gajio u svom srcu blaženi Miroslav. Pozdravljam vas sve, draga braćo i sestre, i radujem se ovom susretu večeras kojim želimo proslaviti spomendan blaženog Miroslava, svećenika i mučenika. Pozdravljam nadbiskupa Matu, našega metropolita, kao i ostale braću biskupa Zdenka, biskupa Ivicu, kao i biskupa u miru Ivana, koji su ovdje večeras s nama. Tebi poseban pozdrav, dragi župniče, i zahvaljujem odmah na početku što si dao truda u ovom organiziranju večerašnjeg misnog slavlja. Zajedno s tobom pozdravljam i sve ostale svećenike, redovnike, redovnice i sve vas, dragi Boži narode, koji ste se okupili ovdje oko oltara Kristova i oko relikvija našeg blaženog Miroslava. No, nadam se da mi nećete zamjeriti ako posebno pozdravim one koji su putovali više kilometara, kako to vi kažete, na noge, došli hodočastiti i tu svoju žrtvu prikazati na one nakane s kojima su pješačili, žrtovali se i znojili na ovom suncu. Evo zato želim i pozvati, ako smo već ovdje, Bog nam je dao lijepo vrijeme, istina malo veća temperatura, ali vjerujem da će to i onu temperaturu vjere, ljubavi i nade u našim srcima zapaliti, jer to nam je itekako potrebno. Stavimo na oltar Kristov sve one svoje molitve, nakane, zavjete s kojima smo došli i molimo Božji blagoslov i zagovor blaženog Miroslava. Neka nam on i njegov primjer preispitivanja savjesti kroz cijeli svoj život, napose onaj svećenički, bude upravo poticaj da i mi, započnjući ovo sveto misno slavlje, iskrena srca zažalimo za sve one trenutke kada nismo bili Božji ili trenutke kada smo mogli više biti Božji. Neka Gospodin oprosti sve naše grijehe, mi se iskrena srca kajmo, žalimo zbog grijeha, molimo Gospodina za oproštenje i neka nas učini dostojnima ovih svetih otajstava. Ispovjedam se Bogu svemogućem i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh.
Zato molim blaženu Mariju, Gazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Svemogući vječni Bože,
Blaženi Miroslav, kao dobar pastir, bio je spreman umrijeti samo za slavu Tvoju, spasenje svoje duše i svojih vjernika. Neki stado Tvojih vjernika koje proslavlja njegovu pobjedu, navijek je se raduje slavi koju si mu Ti pripravio. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige mudrosti. Teškim čini da oni umiru i to što nas napuštaju kao propast, ali oni su stavio na kušnju, te će vrcati narodima, koji se unj ufaju, vjerni bit će u ljubavi s njim, jer izabrani stječu milost i milosrđe. Riječ Gospodnja. Riječ. Svetog Pavla apostola Timoteju. Ljubljeni, a ti si pošao za mnom u poučavanju, u ponašanju, u naumu, u vjeri, u strpljivosti, u ljubavi, u postojanosti, u progonstvima, u patnjama koje su me zadesile u Antiohiji, u Ikoniju i Listri. Kakva li sam progonstva podnio? I iz svih me izbavio Gospodin, a i svi koji hoće živjeti pobožno u Kristu Isusu, bit će progonjeni. Riječ Gospodnja.
Gospodin s vama. I duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima, došao je čas da se proslavi Sin čovječi. Zaista, zaista kažem vam, ako pšenično zrno pavši na zemlju ne umre, ostaje samo. Ako li umre, donosi obilat rod. Tko ljubi svoj život, izgubit će ga. A tko mrzi svoj život na ovome svijetu, sačuvat će ga za život vječni. Ako mi tko hoće služiti, neka ide za mnom. I gdje sam ja, ondje će biti moj služitelj. Ako mi tko hoće služiti, počastit će ga moj Otac. Duša mi je sad potresena i što da kažem, Oče, izbavi me iz ovoga časa. No zato dođoh u ovaj čas, Oče, proslavi ime svoje. Riječ Gospodnja. Draga subraćo u biskupstvu, draga braćo svećenici, radujem se zaista da smo se okupili u ovako velikom broju. Dragi hodočasnici i štovatelji blaženog Miroslava, pozdrav svima vama ovdje okupljenima oko oltara i relikvija blaženog Miroslava, kao i vama koji ste s nama povezani preko radio i TV prijemnika. Mnogi su doprinijeli i darovali svoje zrno sposobnosti, truda i vremena kako bismo mogli biti zajedno, hvaliti i slaviti Boga i častiti blaženog Miroslava u prigodi njegova spomendana. Iskreno zahvaljujem svima. Neka mi bude dopušteno posebno pozdraviti one koji su bili sudionici svete krizme 24. kolovoza 1947. u Lanišću,
koji su sinoć isto tako bili prisutni na večernjoj misi u Očnici. Vas posebno pozdravljam, dakle, koji ste svjedoci nemilih događaja i krvave krizme, koja je krvavim slovima upisana u povijest crkve hrvatskog naroda, naše Istre pa i šire. Braćo i sestre, samo Bog stvoritelj, Sin otkupitelj i Duh Sveti posvetitelj mogu izvesti čudesno djelo radosti iz žalosti, pobjedu iz poraza, život iz smrti. Mučenička smrt blaženog Miroslava ne samo da je postala život i pobjeda, nego i istinsko nadahnuće za život i pobjedu svima nama koji nerijetko u životu osjećamo poraze i gubljenja. Stoga današnje molitve u ovoj svetoj misi stavljam u ruke Božije da se vinu u nebeske visine odakle dolazi svaki blagoslov i pomoć. Neka naše žrtve i molitve, hodočasničke nakane i zavjeti budu poticaj da odlučno učinimo hodočašće u svoju nutrinu kako bi se po našoj otvorenosti i želji za spasenjem duše dogodilo istinsko obraćenje u našim srcima, osobito u onima koji se nalaze na raznim životnim rubovima i periferijama o kojima često govori Papa Franjo. Nije riječ samo o periferijama koje se vežu u siromaštvo i oskudicu u materijalnom pogledu. Dakako da je to možda prvotno. No ima rubova i periferija težih od toga, a najteže su one koje uzrokuju grijesi oholosti i škrtosti, zavisti i srditosti, bludnosti i neumjerenosti, koji svojim neobuzdanim sokovima truju i razaraju tkivo zdrava i zrela zrna, koje želi proklijati i donijeti urod. U tom i takvom zatrovanom ozračju rubova i periferija rađaju se projekti i planovi ratova, nasilja, mržnje, nepoštenja, nemira, svakoga zla i grijeha. Takve periferije donose najopasnije klimatske promjene koje donose zlo u zajednički dom svijeta u kojemu živimo, kako ga naziva Papa Franjo. Sačuvao nas Bog od tih periferija u našim srcima. Sveto evanđelje koje maločas čusmo donosi sliku o zrnu. Jedno malo zrno oko sebe snuje cijelu priču, pa i cijelu epizodu priča. Narodna izreka kaže zrno do zrna pogača. Više zrnja, dakle, donosi kruh. A kruh je vrlo važna priča našega života. Roditelji su najsretniji kada svojoj djeci mogu priskrbiti dovoljno kruha. Tako je kruh mnogima glavna hrana i znak obilja i sitosti. Priča o kruhu zapravo ide i dalje. Tako, na primjer, uz ratni vihor koji je zahvatio Ukrajinu ide i pitanje izvoza žita, toga zrnja koje je znak života brojnim narodima, osobito južno od ekvatora. Tko bi rekao da to malo zrno krije u sebi toliku snagu, energiju, potencijal da pokreće cijeli svijet. Na tom malom neznatnom zrnu Isus snuje snažnu pouku koja može probuditi nadu u duši svakoga čovjeka, pa i onoga koji ne vjeruje, ateiste, agnostika, a dakako osobito u srcima nas kršćana. Zato bi želio da ovo zrno Kristove pouke padne na plodno tlo svakoga od nas do kojih dopire ova poruka, da se ne bojimo muke, križa i žrtve, da to radosno prihvaćamo i strpljivo gradimo bolje društvo utemeljeno na darovanoj ljubavi gospodina Isusa.
Kada govorimo o zrnu koje mora istrunuti da bi donijelo rod, moramo prije toga znati da to zrno mora biti zrelo, da mora imati uvjete sazrijevanja, dobra tretiranja i njegovanja. Ako uzmemo da su djeca i mladi zrnje od kojih ovisi budućnost, društvo, naroda i crkve, onda ne možemo zanemariti dužnost, ozbiljnu i odgovornu zauzetost svih slojeva društva kako bi se osigurali uvjeti za zdravo ozračje u kojemu će sazrijevati naši mladi i djeca. To se odnosi i na obitelji kao temeljne stanice svakoga društva, crkve i naroda. Iz obitelji dolaze čelnici i voditelji, vrijedni djelatnici svih naroda i društvenih zajednica. Kakve su obitelji, takva će biti djeca i mladi, odnosno takva će biti naša sadašnjost i budućnost. Ovih dana su me u nekim razgovorima pitali što bih poručio mladeži i našim krizmanicima. Ono što bih želio poručiti mladeži i krizmanicima, želio bih poručiti svima, napose mladim bračnim supružnicima, muževima i ženama, svakom pojedinom kršćaninu kao i svim ljudima dobre volje. Tu poruku bih temeljio na svetopisanskoj slici i tekstu o zrnu koje u sebi naizgled nosi smrtnost, ali u biti nosi život koji se dalje nastavlja i jamči obilan urod i radosnu budućnost, ali budućnost koja ne ide bez žrtve. Sve dakle pozivam na djela ljubavi, da djela ljubavi činimo dobro u darovanom svijetu i darovanom vremenu. Nemojmo se umoriti, braćo i sestre, s ljubavlju činiti sitna, mala, dobra djela, Bogu mila i ugodna, i tako sijati oko sebe zrnje dobrote. Proces koji se odvija na plodnoj oranici, pripremljenoj za sjetvu zdrava i zrela zrnja, proces koji se događa u svim segmentima našeg života je to. Poput kola sreće vrti se žrtva, muka, trud i napor, sve u perspektivi boljega života, bolje, radosnije budućnosti. I sve se to vrti i kreće pod plaštem naše vrijedne baštine, kako duhovne, tako i kulturne baštine naših pređa i njihove vjere, nade i ljubavi, na što nas sve poziva Isus i njegova sveta crkva. Živimo u vremenu kada nije popularno ono što je sveto, kršćansko, Božje i crkveno. Kao kršćani i vjernici, ako želimo imati dobro i zdravo zrnje, moramo se truditi i boriti da unatoč svemu osiguramo dobre uvjete, obiteljsku toplinu ponajprije, koja će jamčiti barem 30-struk ili 60-struk urod, ako ne 100-struk, što je zapravo cilj svima nama, pretpostavljam. Blaženi Miroslav se borio za svetost braka, za čestitost i čistoću mladića i djevojaka, borio se za svetinje crkve kao i svoga naroda. Nije se bojao stati ispred svetohraništa i odlučno reći: dalje možete samo preko mene, mrtva. Koliko mu je značio Isus kao kruh živi koji je s neba sišao, kao put, istina i život, Isus kao utjelovljena riječ od koje se živi dulje i bolje nego što se živi od zemaljskog kruha, potvrđuju i riječi koje izriču blaženikov stav i opredjeljenje: Isuse, tebi živim, Isuse, tebi umirem, Isuse, tvoj sam živ i mrtav. Divimo se tako zrelu razmišljanju i potpunom predanju jednoga mladog čovjeka, pa taman to bio i svećenik. Promatrajući njegov duhovni dnevnik, vidimo kako je blaženi Miroslav sazrijevao, duhovno rastao, razvijao se u ozračju ponizne vjere koja mu je pomogla da poput Gospe sve stavi u Božje ruke i da se u potpunosti preda Božjoj volji.
u ratnom vihoru sukoba i interesa raznih pojedinaca i skupina, ostao je vjeran svomu pozivu. Svima bez obzira za koju su se stranu borili, ostao je svećenik i dušobrižnik. Blaženi Miroslav, svećenik i mučenik, ostao je vjeran svojim idealima koji su bili Isus i njegovo evanđelje. Braćo i sestre, kao kršćani smo darovani ovom svijetu i pozvani graditi bolje društvo na temelju istine, pravde, ljubavi i mira. Ne možemo se svi isto založiti, ali dajmo svoj udio, dajmo svoje zrno. Ako izostane moje ili tvoje zrno, ako izostane zrnje koliko je nas ovdje, naše društvo, naša crkva i naš narod bit će krhkije, siromašnije i slabije. A Bogu hvala da nas je ovoliko, puno zrna ovdje koje dragi Bog želi posijati na svoju njivu ovoga svijeta, kako bismo bili svjedoci vjere, graditelji, ljubavi i nositelji nade. Česti razlog našega nesudjelovanja je razočaranje. Umjesto da gledamo da nam ideal bude zdravo zrno i urod, mi razmišljamo o truljenju, umiranju ili izumiranju. No, braćo i sestre, vjera nam pomaže da ne izgubimo nadu, da ne splasnu ideali i smisao za borbu. Velikan hrvatske poezije, poznati pjesnik Kranjčević u svojoj pjesmi Mojsije kaže ovako: I tebi što goriš plamenom od ideala silnih vječitih, ta sjajna vatra crna bit će smrt, mrijet ti ćeš kad počneš sam u ideale svoje sumnjati. Naši su djedovi i pradjedovi imali svoje ideale. Nadam se da i mi živimo za te ideale i nemojmo da nam splasnu. Nemojmo da s idealima i mi počnemo umirati. U trenucima sumnji i malodušja, u trenucima raznih kušnji, blaženi Miroslav je zazivao Gospu, nebesku majku i brojne naše svece i blaženike, od njih tražio pomoć. Uz Gospu je, po Božjoj providnosti stavljen i on, blaženi Miroslav, svećenik i mučenik, naš nebeski zagovornik, čiju svetkovinu, odnosno blagdan, danas slavimo. Sestre i braćo, utječimo mu se rado i ustrajno, ne samo danas, nego i svakoga dana. I ne samo ovdje, nego gdje se god nalazimo, kuda god hodamo i putujemo. Radostan sam što mogu reći da se štovanje blaženog Miroslava širi pogotovo svim biskupijama Republike Hrvatske te Bosne i Hercegovine i još i dalje izvan tih granica. Uskoro će njegove relikvije moći od pomoći poći prema dvije afričke zemlje odakle smo dobili zamolbe da dobiju relikvije blaženog Miroslava. Bogu hvala. Ako ga spremno časte u drugim krajevima, onda mi to ovdje, u ovim krajevima, pogotovo moramo činiti s ljubavlju. Molimo za zagovor blaženog Miroslava, ali molimo Gospodina i za čudo kako bismo mogli nastaviti s procesom kanonizacije. U toj službi jesu i ove relikvije, koje rado ustupimo svima onima koji to žele. A večeras ćemo ih ovdje ustupiti i jednom nazočnom svećeniku iz Vrbosanske nadbiskupije, velečasnom Mirku Šimiću, ravnatelju Caritasa Vrbosanske nadbiskupije, koji je s nekoliko vjernika došao da ih preuzme večeras. Želimo mu da te relikvije budu zaista na korist duhovnu cijele Vrbosanske biskupije.
neka bude njegov zagovor, pomoć svima onima koji će ga moliti i od njega tražiti Božju milost koju Bog rado udjeljuje po zagovoru naših svetaca i blaženika. Sestre i braćo, neka naše hodočasničke molitve i zahvale primi Trojedini Bog, neka ih usliša po zagovoru blaženog Miroslava. Blaženi Miroslave, moli za nas. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. Boga svemogućega, stvoritelja nebesa i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istopit nas osem, o kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i udjelovio se pod Duhu Svetom, od Marije Djevice i ostao čovjekom, raste također za nas, pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom sluha časti i zajedno slavi, koji je govorio o prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu i ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Sestre i braćo, nadahnuti riječju Božjom uputimo svoje molitve Ocu Nebeskom posredstvom blaženog Miroslava Bulešića. Za svetu crkvu u kojoj si nas ugradio po svetom krštenju, vodi je svojim duhom da neumorno navještava Kristovu istinu o tvojoj ljubavi prema svim ljudima. Blagoslovi papu našega Franju, biskupa Ivana, sve biskupe crkve, svećenike, redovnike i redovnice što se velikodušno predaju tebi za služenje narodu. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za naše očeve i majke što... Gospodine, usliši nas. Za naše mlade, posebno krizmanike, da nasljednju primjer blaženoga Miroslava kako živjeti vjeru, pripadati crkvi i služiti bližnjima. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Po zagovoru blaženog Miroslava, Gospodine, podari svojoj crkvi dovoljan broj svetih svećenika, redovnika i redovnica. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Po zagovoru blaženog Miroslava, Gospodine, okrijepi sve bolesne, nemoćne, a svima nama daj ljubavi prema braći i sestrama u potrebi. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Po zagovoru blaženog Miroslava, udijeli mir cijelom svijetu. Daj da čovječanstvo svaku ranu zamota u bijeli omot ljubavi, kako bi se na cijelom svijetu uspostavio pravedan mir, molimo te. Gospodine, usliši nas. Oče nebeski, primi naše izrečene molitve, kao i one
koje se nismo usudili izreći, a stoje u našim srcima, primi naše zahvale po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Molimo, sestre i braćo, da ova naša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Primi nam, Gospodine, žrtvu iz svojih ruku, na pravdu i slavu svojega imena, i na korist nama i čitave svoje svetoj crkvi. Primi, Gospodine, darove koje ti prinosimo, kao što si primio i žrtvu života blaženog Miroslava.
Neka nas djelovanje ovog slavlja nadahnjuje za istinsku ljubav prema tebi, sebi i bližnjima. Po Kristu Gospodinu naše. Amen. Gospodin s vama. Pravedno, pravo i spasonosno, da vazdaj svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti oče, svemogući vječni Bože, tebe slavi zbor sveti, njihova zaslužena nagrada, proslava je tvoje milosti. Njihov život nam je primjer, njihov zagovor pomoć, zajedništvo s njima izvor pravoga bratstva. Mnogovrsno nam svjedočenje sveti pomaže u životnoj borbi, dok s njima ne postignemo neuveli vijenac slave po Kristu Gospodinu našemu. Iz toga sada i u sve vijeke, sa zborovima anđela i svetih, odanom dušom tebi hvalu pjevamo. Si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao namuku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći.
uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno te molimo da nas pričesnike tijela i krvi Kristove Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršio u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Ivanom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo, po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu, iz Hristom i u Kristu, Tebi, Bogu, Otcu, svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Zovemo se i jesmo, djeca Božja, puni pouzdanja i vjere u Oca Nebeskoga, izmolimo molitvu koju nas je Isus naučio. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji je bio uvijek sa svima vama. I s duhom Tvojim. Pružimo mir Kristov jedni drugima. I s duhom Tvojim. Thank you.
evo jaganjca Božijega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Trenutak je svete pričasti. Ostajemo u sabranosti i dostojanstvo ovog lijepog trenutka je euharistijskog slavlja. Budite strpljivi, ostanite na svojim mjestima, svećenici će doći do vas na 9 različitih mjesta na ovoj našoj placi, će pričešćivati ovdje na sredini, dvojica ispred crkve, s ispred prednje strane ove naše šterne i sa zadnje strane. Ostanimo u sabranosti, zajedno pjevajmo i neka Gospodin uđe u naša srca. Thank you.
Pomolimo se. Gospodine Bože naš, ojačao si nas svetim darovima. Daj da uvijek gladujemo za tobom kao i blaženi Miroslav, da bismo sve više bili u tebi i u nama. Po Kristu gospodinu naše. Na koncu smo pri samom kraju ovog euharistijskog slavlja. Svima vama, draga braćo i sestre, od srca zahvaljujem što ste niste bojali ovog sunca, što niste bojali da ćemo previše izgorjeti. Neka nas i dalje Krist sunce naše obasjava, ispunjeni svjetlom Kristovog sunca po zagovoru blaženog Miroslava, kroz kojeg to sunce isijava, vraćat ćemo se svojim kućama. Trenutak je izreka zahvale. Hvala svima vama koji ste došli ovdje na ovo slavlje i, kako je otac biskup rekao, doprinijeli svojim zrnom i uključili ga, i neka blaženi Miroslav daruje da to zrno našeg dolaska svakog ovamo danas dođe do stostrukog ploda. Hvala svima onima koji su sebe ugradili u ovaj dan i u ovo slavlje, čitačima, pjevačima, veliki zbor i zbor mladih župe Svetog Mihovila i Žminja. Zahvaljujem svim svećenicima, ispovjednicima, pričesnicima, pričestiteljima. Zahvaljujem svima vama koji ste posebno pješke došli. Zahvaljujem ocima biskupima. Zahvaljujem posebno našem domaćem ocu biskupu. Dobrodošli, oče biskupe, još jednom. I uvijek se lijepo osjećali u ovoj svojoj župi, u ovom svetištu uz grob blaženog Miroslava. Neka vas on i dalje nadahnjuje i prati. Na koncu svete mise, nakon blagoslova, nakon što primimo blagoslov s relikvijama blaženog Miroslava i nakon što procesija s križem, svećenicima i ocima biskupima ode ponovno ovako kroz sredinu prema našoj crkvi, mi ćemo ovdje ispred oltarnog prostora staviti relikvije blaženog Miroslava i moći ćete proći kraj njih. Nemojte se zadržavati, poštujte vrijeme i onih koji dolaze iza nas. Nije samo stati pred relikvije trenutak molitve, nego i neka cijeli taj naš hod do relikvija bude molitva i zaziv blaženom Miroslavu da nas zagovorom prati. Kao što ste bili sabrani cijelu misu, tako vas i u tom trenutku molim za sabranost, pa da nekako s ove strane svi dolazimo i prolazimo prema crkvi. Tamo u našoj loži možete se poslužiti krunicama i majicama zaklade blaženi Miroslav Bulešić. Svi prihodi od tih majica i krunica ide za zakladu blaženog Miroslava Bulešića, a ta zaklada pomaže studentima i đacima slabijeg imovinskog stanja u njihovom školovanju. Pa vas potičem, čak i ako ste tako velikodušni, čak i ne morate uzeti majicu i krunicu, ako ih više i ne bude, ja želim da ih ne bude, možete također ostaviti svoj dar za zakladu blaženi Miroslav Bulešić. Jednako tako, nudi vam se tamo novo izdanje duhovnog dnevnika blaženog Miroslava, a onda i ostalih knjiga o životu blaženog Miroslava. Da, sve su to knjige, a u knjizi se nalazi riječ i ta riječ nas želi još bliže približiti blaženom Miroslavu. Hvala još jednom svima onima koji su uredili ovaj prostor od svijeća, čitavog ovog prostora, svim našim i redarima i svima onima koji su, ponavljam, na bilo koji način ugradili sebe u ovo slavlje, neka blaženi Miroslav svojim zagovorom nagradi. I još jedna obavijest koja nije vezana uz ovaj dan, ali je više podsjetnik, bliži nam se prva subota mjeseca rujna, pa vas pozivam da se zajedno, draga braćo i sestre, nađemo u Trsarskom svetištu prve subote u rujnu. Svi mi koji smo ovdje i još zajedno još s drugima, prijavite se ako želite autobusima, svojim župnicima ili možda se netko i odvaži s nama pješke. Neka dragi Bog i to hodočašće blagoslovi.
zaključit ćemo molitvom blaženom Miroslavu. Svi zajedno, vjerujem da već mnogi znamo tu molitvu na pamet, uključimo se. Bože, Oče naš nebeski, Ti si u svećeniku Miroslavu Bulešiću dao svome narodu revnoga pastira i neustrašivog mučenika. Po njegovu zagovoru učvrsti u nama vjeru i ustrajnu strpljivost u teškoćama života, te daj da se spremno zalažemo za rast i jedinstvo crkve, po Kristu gospodinu našemu. Amen. Prije blagoslova želio bih pozvati velečasnog Mirka, ravnatelja Vrbosanskog Caritasa, koji je i zapravo onaj koji predvodi građenje centra Caritasa u Gromiljaku, da primi ove relikvije. Dragi velečasni, pozdrav i vama i onima koji su došli s vama ovdje večeras i zahvaljujem vam što ste hodočastili i došli da preuzmete ove relikvije za koje je molio i vaš nadbiskup. Rado ih ustupamo na čašćenje u Vrbosansku nadbiskupiju, točnije u spomenuti Caritas, odnosno centar Caritasa, i radujemo se jer mislimo da je ovo pravo mjesto za relikvije blaženog Miroslava, koji je uvijek gradio onaj duh Caritasa na ovim prostorima i kako vele da nikada nikoga nije odbio. Evo zato želimo da vam bude istinski zagovornik u biskupiji svima onima koji će se moliti pred njegovim relikvijama, odnosno svetim moćima. A sada, braći i sestre, primimo ovaj blagoslov Božji po zagovoru blaženog Miroslava. Gospodin s vama i duhom tvojim. Bog slava i radovanje svetaca dao vam je danas svetkovati ovaj blagdan. On neka vam udjeli svoj blagoslov. Amen. Zagovor blaženog Miroslava neka vas oslobodi sadašnji zala i primjer njegova života neka vas pouči da uvijek spremno služite Bogu i braći ljudima. Amen. Sa svima svetima uživali mir i radost vječne domovine. U njoj se djeca crkve združuju s građanima neba na veselje svega naroda Božjega. Amen. Vas i sve vaše po zagovoru blaženog Miroslava Bulešića blagoslovio i čuvao svemogući Bog. Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite radosni u miru. Amen.